U parku u blizini dvorca Erdodi u Jastrebarskom još i jedna organizirana zimska sportska aktivnost privrede na kraju. Nakon iznimno uspješno odrađene škole hokeja na ledu za najmlađe Askance, svim polaznicima kao i trenerima uručene su diplome i zahvalnice koje im je predao zamjenik gradonačelnika Stipe Bučar. Škola hokeja u Jaski ove godine po prvi put organizirana u suradnji sa Inline hokej klubom Karlovac. Svi sudionici, roditelji i organizatori iznimno su zadovoljni kvalitetom rada, predanošću i trudom trenera, što dokazuje i velik broj upisane djece, njih čak 20. Je li ovo prva godina da si ovdje u školi hokeja? Da. I kako ti se to sve svidjelo? Pa lijepo. Lijepo? Da. Kako to da si se odlučio uopće priključiti? Pa od uvijek sam volio hokej, a naučio sam klizat pa sam htio probati. Da? Zašto si se ti priključio hokeju? Zato mi se svidio. Svidio? A sad kad si krenuo, kad si stao na led, kako je to izgledalo? Je li teško? Ne. Ne? A kako su ti izgledali treninzi? Šta ste sve radili? Pa radili smo nekako ovako, između nešto i tako. Igrali smo i utakmice. A jučer smo igrali zadnji dan sve utakmice, predzadnje. Uh-huh. Jesi padao koji put, jel boli? Ha? Ne. Ne boli ništa? Kakvi su ti suigrači? Dobro. Tebi ovo nije prva godina ili je? Ne, druga. Druga? I kako to izgleda ove godine, puno bolje nego prije? Super je i zadovoljan sam s tim. Zašto se tebi baš sviđa hokej? Pa sviđa mi se kad sam prvi put probao. Ja sam tako mislio da bom i druge godine, pa sam nastavio. Koliko je zahtjevno naučiti hokej? Jako puno. Šta sve treba? Šta sve moraš imati? Klizaljke, palicu i kacigu. A štitnike, jel trebaju štitnike? Da. Najveće pohvale dobio je glavni trener Matija Ratkaj, koji već ima puno iskustva u radu s najmlađima, a suradnju s gradom Jastrebarskim volio bi nastaviti i sljedeće godine. Pa bilo je jako lijepo. Hvala Bogu, vrijeme nas je poslužilo. A ovo je prvi godine da mi radimo školu hokeja ovdje i stvarno prezadovoljni smo s klincima. Nadamo se da će i na godinu još više biti. Koliko ih je bilo uopće? Pa bilo ih je 18 na papiru, ali mislim da ih je 16 svakodnevno treniralo. I kako su izgledali ti treninzi? Kako ste kretali uopće? Pa prvi dan smo napravili recimo tako nekako testiranje, samo da vidimo di su s klizanjem, i to je bilo, mi smo bili iznenađeni, bilo je jako dobro i bazirali smo treninge više na igru, znači osnove nekakvog hokeja smo im pokazivali i svaki dan smo radili par vježbi i posle smo igrali. Prateći klizanje kroz ovu cijelu sezonu, znači od prošle godine kada je postavljen led pa do danas, zaista je veliki broj djece, znači preko 300 djece i sada škola hokeja završila. Vidljivo je prema kritikama i naših sugrađana da je ovo pun pogodak i da evo moramo razmišljati i proširenju samoga leda, jer evo zaista je veliki broj zainteresiranih sugrađana naših od djece koji su ovdje kroz ovu sezonu klizali, pa tako i evo i odrasli skupine. Odrasli Jaskanci su tako ove godine također mogli uz educirane stručnjake naučiti osnove klizanja, što im je bilo veoma zabavno. Odaziv je bio zadovoljavajuć, 8 polaznika se upisalo u školu klizanja, vođeni stručnim i dobrim i dragim trenerom. Evo i sama sam bila polaznik, pa mogu reći iz vlastitog iskustva. Usvojili smo osnovne klizačke tehnike, znamo klizati unaprijed, malo teže unatrag, znamo kočiti i jako smo se lijepo zabavili. Proveli smo evo vrijeme na svježem zraku u tjelesnoj i sportskoj aktivnosti i svi polaznici, a tako i ja osobno, jako sam zadovoljna. Ostaje vidjeti hoće li grad poslušati želje svojih mještana, te do sljedeće zime proširiti klizalište i dodatno obogatiti ponudu sportskih aktivnosti na ledu.